Poslije svih tih workouta, za to ti kažem, da, ne znam je li 19 ili 20 bilo, oni su me zvali dva dana prije drafta da dođem na jedan workout. I to je u razgovoru sa mojim menadžerima bio indirektno obećanje da će me uzeti, ako se pojavim. Ja sam, znači, potpuno umoran, mrtav umoran, nisam znao ni gdje sam više, ni koliko je sati, ni koji je dan, jer se to leti iz zone u zonu. Menadžeri su mi rekli pođi i otišao sam i nisam ni radio workout. Samo su htjeli da vide da li ću doći. I onda, bukvalno, drugim riječima su mi rekli da će me najvjerovatnije oni uzeti.